Jeste li čuli za izjavu premijera Plenkovića o tome da televizija N1 u Hrvatskoj radi polu legalno? Bio je, kad sam išao ovdje, sam pogledao, a mislim, N1 nema koncesiju, ali N1 je način kako funkcionira, naravno da je po zakonu. Može li si premijer jedne države članice EU-a dozvoliti takvu izjavu i kako vi gledate na to, je li to zastrašivanje novinara? Pa mislim da je neprimjerena izjava. Mislim, njegov način komunikacije prema novinarima ovih zadnjih 2 mjeseca pokazuje jednu veliku nervozu i takav način sa pozicije premijera nije primjeren. To je sigurno. Mislim, mi se možemo slagati ili ne slagati, ali ne može se tako komunicirati s novinarima. Od kud dolazi ta nervoza? Pa, od anketa koje dolaze u središte HDZ-a, koje su sve poraznije i poraznije. Koja je opisna data da je te ankete? Ispod PIK 55, koji on govori da nije istina. I nije istina, 55, puno je manje. Koja